Evo, mi nismo išli sa informacijama prije nego smo imali nalaze većim dijelom gotove. A isto tako nismo išli prema medijima prije nego smo obavili razgovor sa ocem i zatražili njegovo dopuštenje s obzirom na veliki interes hrvatske javnosti. Da li smijemo i možemo komunicirati sa hrvatskom javnošću što se zapravo dogodilo i kako je nagon smrću završio mladi čovjek u dobi 21 godinu. Dakle, od prvoga trenuta smo govorili da ako bude nefunkcioniranje sustava, ako hrvatski zdravstveni sustav u skladu sa svojom regulativom i svojim standardima je zatajio, da će onda dati ostavku, što je normalno i moralno. Ali smo naravno pričekali smo sva izvješća, inspekciju i sa Zavoda za sudsku medicinu, pa ćemo vam onda danas priopćiti. Prvo će vam doktorica Grba reći minute kako je tijek bio kada su pozivi dolazili i što je se poduzimalo, a onda će vam profesorica Petrovečki reći nalaz i nakon toga na sve zajedno možete pitati sve što vas bude zanimalo. Majdana koja potiču iz obrasca za prijem poziva u medicinsku prijamu da vam je jedinicu na 194 prikazali i ocu Mateja. U 17.25 je na 194 ušao poziv koji je glasio astmatičar i teško diše. U 17.30 je tim iz Zaprešića jedini raspoloživi koji je tog časa već bio na licu mjesta. A tamo je zatekao osobu na cesti bez svijesti, bez pulsa i s patronažnu sestru koja je bila slučajna prolaznica, koja je zajedno sa drugim zatečenim na tom mjestu pokušavala provesti masažu srca. Nastavili su sukladno svojim ovlastima i masažu srca i upuhavanje zraka i postavljanje orofaringealnog tubusa. Odmah po odlasku onog tima Zaprešić na intervenciju u 17.30 obaviješten je i tim 1 iz inače Jastrebarskog, ali tim koji se je vraćao sa intervencije i bio je u tom času na Trešnjevci i to je bio najbliži tim da ode na lice mjesta. Da je Mateo preminuo zbog prethodnog postojećeg i poznatog astmatskog bronhitisa i neprepoznate jedne srčane mane, odnosno točne mane krvnih žila, a koje su zajedničnim stupnim djelovanjem doveli do smrtnog ishoda, to je nagle smrti koja je i konstatirana definitivno po već imenovanom mrtvozorniku koji je uputio tijelo na obdukciju. S time da moram napomenuti da zapravo još neki nalazi obdukcijski nisu gotovi, ali ovo bi zapravo bilo jedno preliminarno izvješće koje bi upravo govorilo o uzroku tako nagle smrti kod mladog čovjeka od 21. godine. Evo, mi smo vam prilike prikazali kako je išao i ekspozivima, kako je stanje bilo na terenu i pokušaju oživljavanja i nažalost ono što smo od početka sumnjali, a sad se i potvrdilo. Dakle, nagle smrti od astme nema, a posebice ne kod mladih ljudi i obično je u podlozi nagle smrti još neka druga bolest, najčešće srčana bolest, što se nažalost potvrdilo i u smrti sada pokojnog Mateja Ružića.